Ali htio bi se sada još jednu stvar vratiti. Da, činjenica je što je rekla gospođa Holly da je HDZ osuđen za određene stvari Nije i osuđen. ajmo reći Pa 200 nije tisuća članova, osuđen, kaže pa vi uopće gospođa ne vidite. Maletić, nisu svi krivi i tako dalje. S tim se ja mogu Ma nije složiti, nitko, ne. ali je činjenica da je taj novac potrošen u aktivnosti HDZ-a. Zbog čega ako su tako pošteni, ne vrate taj novac? Ok, potrošio ih je Sanader, ali za HDZ. Znači, on je tad bio predsjednik. Postoji neko sljedništvo. Vratite 30 milijuna Idemo prema kuna. kraju emisije, Zbog dajmo čega ne priliku vratite? gospodinu. To vi sve znate Pa tako, tako ko je kaže. šta i kako, Pa pa u ko presudi kaže, pa piše. U gdje je presuda, pa presudi nema ni piše. jedne A šta pravomoćne vi mislite presude, da o ona čemu vaš, vi ovaj govorite? plavi šuškavac u kojem ste bili 2007. Ja nije se bio plaćen ispričavam, tih nisam novaca? bila u Ja plavom vjerujem da šuškavcu Zagreb i jest glavni znam se grad kako se Republike financiraju Stavite, države, slušali ste da istina. čujemo gospodina Petrova. Gospodine Petrov, samo naprijed. Imate još minutu i pol do kraja. Minuta je pol i vaša. Ja vjerujem da Zagreb jest glavni grad Republike Hrvatske, ali mislim da i mi iz Dubrovnika imamo pravo na jednak način Slušamo vas. sudjelovati. Ali ono što mi je smiješno, ja vidim trenutno prepucavanje između HDZ-a i SDP-a pokušavajući dokazati tko je bolji, tko je uspješniji, imali su 20 godina za to. S druge strane, gospođa Holly spominje Hraza. Razgodnike koji su slali mailove gdje se traži posao za stranačke osobe, danas se Nije se predstavljaju tražio čestitima, posao i jer nemojte valjda obmanjivati misle javnost. da Gospođa je su radila u dvije HŽ-u godine, i... valjda misle da su dvije godine dovoljno da se zaboravi. Mi kao iz Mosta definitivno podupiremo jasne kriterije pri zapošljavanju, pri napredovanju, pri stimulaciji Moram kvalitetnog rada, reagirati na ovo. a ono što Ako danas ostane u vremena, državno, bit će ono što prilike. danas u državnoj službi imate mogućnost destimulacije, ali nemate mogućnost stimulacije. Svi ste vi imali priliku poduprijeti gospođu Dalić u Saboru, nitko od vas nije digao ruku Nije za to da istina. se na ovakav način to napravi. Ja se zaista zalažem da se konačno u Hrvatskoj provedu reforme, da se provede reforma i javne uprave, i monetarnog sustava, i javnih poduzeća, i pravosuđa, i poreznog sustava. To je ono na čemu ćemo se mi zalagati. I Bože daj da budemo imali priliku utjecati, a kako stvari stoje, hoćemo. Druga vlada se neće konstituirati, a da se ovo ne provede. Znači, vi idete u postizbornu koaliciju sa onim Ne, ko ne dobije idemo izbore. nikakvu Ne. predizbornu Sa koaliciju. Hrastom. Gospoda će dobiti Sa Hrastom, uvjete. ne? Gospoda će dobiti uvjete i samo na takav način moći će birati mogućnost da Hrvatska bude U bolja. obzir dolaze onda i HDZ i SDP, dakle, ko Nama je dobije izbore. sasvim svejedno hoće li biti SDP ili HDZ, ali kako stvari stoje, oni ni dan danas nakon 20 godina ne pričaju o reformama, tako da izgleda neće biti ni SDP ni HDZ, ali naći će se način kako će se provesti reforme. Dobro. Ako se one ne provedu, nama nema boljeg sutra.